Bojana Benović jedna je od osnivačica udruge žena oboljelih od raka dojke Sve za nju, a iskustvo karcinoma dojke smatra svojim preporodom. Prije 7 godina životni put joj se potpuno preokrenuo, a nakon mnogo traženja i usvajanja različitih metoda samospoznaje, pronašla je put prema sebi. Kad sam bila bolesna, nisam odmah znala za karmičku dijagnostiku, znači tražila sam određen svoj način i put prema sebi, ali ono što sam shvatila je da sam ja kreator svoje sudbine, odnosno da to što se meni desilo u mom životu, nije, za to nije kriv netko drugi, nego sam kriva sama. Znači, ja sam kreator. Ja onda, ako sam ti to kreirala, ako mi je to nečemu služilo, a meni je karcinom zaista služio, onda idem vidjeti čemu mi to služi. I onda sam vidjela da ne živim sebe. Karmička dijagnostika samo je jedan od alata kojim se Bojana služi pomažući sebi i drugima na putu samoiscjeljivanja. Ne ostajući samo na tjelesnim simptomima, karmička ili uzročna dijagnostika uključuje emocionalne, psihičke i duhovne karakteristike čovjeka. I kako sam ja osvještavala sebe, sloj po sloj, kako sam ja vidjela šta je to u meni, koje su to nesigurnosti, koji su to strahovi, gdje ja sebe kompromitiram kao osoba, gdje ja izdajem svoja uvjerenja, gdje ja pristajem na neke situacije zbog toga što me strah zauzeti se za sebe. Kako sam ja to rješavala, tako je moje zdravstveno stanje, ne da je bivalo bolje, nego danas, nakon 7 godina, ja sam autentičan primjer šta znači živjeti apsolutno, prije svega zdrav život, meni su nalazi dobri, ispunjen život u smislu da radim posao svog života, to da imam divnu i krasnu i uspješnu djecu, da imam partnerstvo o kojem većina ljudi samo može sanjati i da imam apsolutno sve ono što ja želim imati u svom životu. Dakle, nemam želja. Psihologinja i homeopatkinja Romana Kiseli-Grgić kaže da bi se svaki terapeut trebao služiti metodama koje najbolje odgovaraju osobi s kojom rade, bez nametanja svojeg načina ili metode. Koncept homeopatije je da fizičku bolest gleda kroz i emotivne uzroke i psihološka stanja. I mi kao homeopati smatram da su te dvije stvari neraskidivo povezane. Dugotrajna i određena emotivna stanja ostavljaju posljedice na tijelu. Tu nalazim paralelu i sa karmičkom, jer isto na taj način pristupa čovjeku, znači tretira holistički čovjeka, gleda povezanost između emocija i tijela. Denis Bruketa, liječnik obiteljske medicine i klinički imunolog, kaže da mu klasičan medicinski pristup u 30-godišnjem iskustvu u liječenju nije donosio željene rezultate, potpuno ozdravljenje ljudi. Svima treba oprostiti sebi, ono kad sam ja tražiti oproštenje za sebe, i onda smo oslobodili energiju da možemo živjeti danas, sada, ovdje i živjeti ljubav. Znači, važno je znati da je ljubav visoko zaštićena u svemiru, ljubav je Bog, Bog je ljubav, tu možemo staviti znak jednakosti. I on je uredio stvari tako da svaki put kad mi protiv ljubavi nešto napravimo, kad se sretimo, ljutimo, kad ne znam, bunimo se, kad smo u buntu, onda nam se događaju stvari. Karmička dijagnostika briše razlike između klasičnih i alternativnih metoda liječenja s ciljem da ljudi shvate kako je sve što im se događa prilika za promjenu, samospoznaju i iscjeljivanje. Bojana Benović i njezini prijatelji svojim su iskustvima odlučili podupirati i usmjeravati druge na putu otkrivanja sebe.